Moja kuća. Moja kuća na dva sprata, a dva sprata ko dva brata. Oba duga i široka, u svakoga po tri oka. Po tri oka i vratanca, baš su ko dva blizanca. Razlika je vrlo mala, u moj džep bi cijela stala. Prvi ima podrum rov, drugi ima kapu krov. Prvi tu na zemlji stoji, drugi zvijezde nebom broji. Tako živi moja kuća od svanuća do svanuća. Kako nasmijati mamu? Kada je mama ljuta, tužna ili brižna lica, tada potamni nebo i zamru pjesme ptica. Sunce se tada zbuni, zaboravi da grije, ni potok ne zna teći ko što je tekao prije. Odjednom nisu važne igračke, ni drugari, ni škola nije bitna, ni druge velike stvari. Onda te samo jedna važna misao prati, kako da se što prije opet nasmije mati. Dobro jutro, dragi naši slušatelji. Ovom lijepom poezijom Šime Ešića iz knjige Vezana torbica uvodimo vas u današnju emisiju koju i ovaj put posvećujemo promicanju pisane riječi i čitanja. I danas imamo zanimljive goste. Čast nam je i zadovoljstvo u Kocki Vedrine ugostiti velikog dječjeg autora Šimu Ešića i učenice područne škole Blatnica, osnovna škola Čerin. Šimo Ešić autor je brojnih djela. Gotovo ih je nemoguće sve pobrojati. U književnosti se javlja 1969. godine i otada neumorno stvara i djeluje. Njegove knjige poezije i proze su Zdravica na kraju djetinjstva, Vezena torbica, Rudarev kućerak, Najbolja dječja knjiga Bosne i Hercegovine 1979. godine. Pola igra, pola zbilja, Šuma, Putovanka, Šta li mrda iza brda, Dva srca, Priče za laku noć. Autor je i radio igara i kazališnih predstava za djecu. Zeleni Šeširić dobio je nagradu Radija Zagreb 1973. godine, Amela, Tajna Sehare, Oživjele stvari. Radio je kao novinar na Radio Tuzli i Radio Sarajevu. Osnivač je izdavačkih kuća Drugari, Bambi i Bosanska riječ. Ali možda je ponajbolje da nam sam autor kaže nešto o sebi. Dobro vam jutro i dobrodošli na valove radio postaje Mir Međugorje, gospodine Ešić. Dobro jutro i bolje vas našao. Hvala vam na pozivu i lijepi pozdrav vašim slušateljima. Evo, iz vaše bogate biografije saznajemo kako ste sav svoj život posvetili djeci i radu s djecom i svojim književnim djelima i kulturnim angažmanom u oblasti promoviranja dječje literature. Darovit ste dječji pjesnik, zastupljeni ste u brojnim izborima i antologijama, prevođeni na više jezika. Doista je teško pobrojati sva vaša djela. Pa evo, gdje pronalazite inspiraciju za pisanje i stvaranje? Hvala vam na tako opširnom predstavljanju. Možda je moglo i kraće i jednostavnije. A gdje nalazim inspiraciju? Pa možda najkraće da kažem u životu. Život je jedno nevjerojatno čudo koje nam je darivano. Pojavljuje se u različitim oblicima, u nevjerojatnim okolnostima i gdje ga sve nema i na kojim mjestima i neočekivano otkrivamo. I onda, kažem, sve te pojavne oblike, ako dovoljno pažljivo promatramo život oko sebe, možemo doživjeti kao vlastitu inspiraciju ili da nekom nešto od toga prepričamo ili da pokušamo prenijeti taj unutarnji osjećaj, taj doživljaj tog oblika života nekome ko nam je drag ili koga ne poznajemo, ali očekujemo da će tim nekim stihom koji smo to zabilježili, tom nekom rečenicom, uspjeti da dotakne i njegovu dušu. Dakle, suština je u uslovno kazano prepričavanju,
vlastitog doživljaja života. Uh-huh. Eto, ako nisam bio previše kompliciran u tom odgovoru, to je to. Dakle, život, gledam da život je naravno i sve ono što čovjek jeste, dakle njegov duh, njegova mašta, njegovo razmišljanje i sve drugo, i gledam da sve ono što napišem ima veze sa životom. Uh-huh. Osim pisanja, evo, prije 27 godina pokrenuli ste izdavačku kuću Bosanska riječ. Kako ste došli na tu ideju i koje je težište vašeg izdavačkog rada? Znamo kako unutar izdavačke kuće Bosanska riječ djeluje biblioteka Mali princ. Također moramo napomenuti ovdje kako živite na dvije adrese, u Tuzli i u Njemačkoj. Pa tamo ste također u Wuppertalu gdje živite otvorili predstavništvo vaše izdavačke kuće. Znači, otkud ideja za pokretanjem izdavačke kuće? To je davnašnji nekakav moj san. Još davne 74. godine prošlog stoljeća, jedan naš prijatelj, pjesnik, mladi pjesnik, tačno svi bili mladi pjesnici, zvao se Miroslav Kovačević, bio je učitelj u Zelini kod Zagreba, a inače je rodom iz Sinja, obilježavao je 10 godina svog umjetničkog rada, 10 godina od izlaska svoje prve knjige. A tada su naša ta pjesnička prijateljstva bila vrlo prisna i vrlo smo se lijepo družili, i jedne godine smo našem zajedničkom prijatelju Todoru Bjelkiću, mi pjesnici u njegovom selu Grgurevci kod Sremske Mitrovice išli da pomognemo graditi kuću. Uh-huh. Radili smo tamo 3-4 dana i u tim našim razgovorima, dok smo gradili temelje njegove kuće, dakle, to je bila čista radna akcija, jedan prijateljski čin pomoći, dogovorili smo se da otputujemo do našeg prijatelja Miroslava Kovačevića na tu svečanost. Zapravo, on nas je pozvao, jer je u međuvremenu smo, pošto nije bilo ovih načina komuniciranja kao što imamo sad, ove društvene mreže, naše komunikacije su uglavnom išle pismima, pa smo jedni drugima slali sve novo što napišemo na neku vrstu prijateljske provjere, kritike i podrške. Onda smo se, neko od nas je došao na tu ideju da mu od tih pjesama koje je slao meni, Todoru Bjelkiću i Ivici Roriću, skupimo i napravimo jednu njegovu knjigu, dakle, zbirku njegovih pjesama. I kako smo se tada to dosjetili, a samo da napomenem da je samo godinu dana prije toga da su izašle naše knjige, i Rorićeva i moja i Bjelkićeva, i ta radost izlaska knjige je nešto neopisivo za mladog čovjeka, i to je bio razlog da smo, eto, smislili takav jedan potez. Dali smo da tu knjigu ilustrira Božo Stefanović, jedan sjajan ilustrator iz Sarajeva. Prikupili novac za objavljivanje te knjige, uredili tu knjigu isto onako kao što su naše tri bile objavljene. I na tu svečanost u Senju došli smo sa njegovom knjigom, dovezli smo mu cijelu nakladu njegove knjige.
Tada se putovalo vozom. Da. I to je bila takva radost kakvu ja nisam do tada u životu mogao, nisam doživio. Ne samo radost naša što smo učinili nešto lijepo, nego radost cijele sredine, pa smo mi umjesto jedne književne večeri koja je bila predviđena u Senju obišli sve škole i ostali 3 dana u tom regionu i prodali cijeli tiraž te njegove knjige. Odlično. To je jedna nevjerojatna priča i onda je od tada u meni, kako da kažem, rastao taj to sjeme, ta želja da i drugim piscima učinim tu radost. I to će se desiti nakon 8 godina posle tog događaja, 82. Izašla je jedna antologija mladih pjesnika koji je izabrao Ljubivoje Ršumović. On je među tim mladim pjesnicima u Jugoslaviji tadašnjoj prepoznao nas petoricu za koje je smatrao da ćemo nešto u životu napraviti. Uh-huh. I tako je nastala ta antologija, zvala se Drugari. I iz toga je nastala ideja da se pod tim imenom, jer nas petorica koja smo bili u toj antologiji smo zaista bili i drugari u životu, ne samo u poeziji, i nastala je ideja da od tog honorara koji smo dobili za objavljivanje tih naših pjesama u antologiji malo potrošimo da se počastimo, a malo uložimo u taj zajednički fond iz koga je nastala ta književna zajednica Drugari, tada prva privatna izdavačka kuća u Jugoslaviji. Dakle, prva privatna izdavačka kuća u Jugoslaviji. E, ona je rasla tih 8 godina do 90. godine, otprilike 91. kada je sve na ovim prostorima našim pobrisano. Da. Strašnim ratom. Da. I a ja sam još prije otišao u Njemačku negdje 91. godine. Uh-huh. Jer smo dio te naše izdavačke djelatnosti prenosili i našoj djeci koje su bila lijepo organizirana u udruženjima, udrugama bivše Jugoslavije. Uh-huh. I jugoslovenskim dopunskim školama, tada je to tako se to zvalo, pa smo primijetili da djeca koja žive ovdje lako usvajaju jezik sredine, a brzo zaboravljaju maternji jezik, i onda smo imali jedan projekt da tim dvojezičnim izdanjima dobre literature dječje pokušamo malo usporiti taj proces zaboravljanja maternjeg jezika. I to je bio razlog da sam došao ovamo, tražio još tada tu vizu, takozvanu umjetničku, jer sam bio slobodan umjetnik, napustio sam one poslove koje sam imao ima krasan posao u Radio Tuzle, pa u Radio Sarajevo, u Radio Televiziji Sarajevo. Radio mi je i danas ostala jedna velika ljubav. Pa onda sam bio kratko urednik u izdavačkoj kući Univerzal. Tamo sam osnovao ovu biblioteku Dječja radost. I zapravo krug radosti, dječja biblioteka. I onda sam prešao u slobodne umjetnike u status koji imam i danas. Ovdje ga sada imam u Njemačkoj, a zbog toga što je u Bosni ukinut
nema ga više dolje, odnosno zadržan je samo, odnosno obnovljen je samo u kantonu Sarajevo, sarajevskom kantonu. I to je bio razlog da sam došao ovamo, a onda je rat bio taj, ta prepreka da se vratim natrag i ostao sam tu. U Njemačkoj sam onda, naravno, pošto se nije mogla prenijeti ta izdavačka kuća iz Bosne, osnovao drugu izdavačku kuću koja je ovdje, dakle, u egzilu u Bosni i Bosansko-Hercegovačka, prva je i tada jedina izdavačka kuća u egzilu, zvala se Bosanska riječ, das bosnische Wort, a odmah po potpisivanju Dejtonskog sporazuma vratio sam tu kuću u Tuzlu. I ona i danas uspješno radi, već, dakle, punih 27 godina, 28. I objavila je do sada oko nešto više od 1000 naslova različitih žanrova, naročito dječje literature. Dakle, počelo je od te radosti mog prijatelja kome smo donijeli tu knjigu, a da on uopće nije znao da će biti objavljena. Dakle, uredili smo mu to i na toj knjizi piše izdanje pjesnikovih prijatelja u povodu 10 godina njegovog umjetničkog rada, a nastala je, dakle, ta želja, ta iz radosti prijateljeve, iz radosti koju razumijem i kao autor, što znači objaviti nekome knjigu. I dan danas se mnogo dajem u taj izdavački posao, strašno mnogo energije i ljubavi ulažem i vremena, pa i novaca u taj posao. To mi je postala i neka vrsta zanimanja. I kažem, i danas sa istom radošću gledam kako se svojim knjigama raduju moji prijatelji pisci kojima objavljujem te knjige, i doživljavam to kao dio svoje radosti. Vjerujem. Evo, pokrenuli ste i festival dječje literature Vezeni most. Što nam možete reći o tom festivalu? Pa on je prirodan nastavak ove radosti o kojoj govorim i te potrebe, moje unutarnje potrebe da ne budem sam, samotnjak u tom svijetu, nego da pokušavam graditi mostove među ljudima, da pokušavam da nas udružujem u toj lijepoj nakani da se radost koju vlastito proizvodimo sami u sebi prenese i drugima. Inače je to međunarodni dječji festival koji je nastavak opet jedne ranije moje ideje koja je od 72. godine živjela u Tuzli, a to su oktobarska poetska drugovanja. To je tada jedina manifestacija za književnost namijenjenu djeci u Bosni i Hercegovini. Kasnije će nastati još neke druge, Ćopićevim stazama djetinjstva u Banja Luci i još neke druge. I kroz tu manifestaciju je prošlo sve šta vrijedi u dječjoj književnosti u Jugoslaviji tadašnjoj. Rat je opet i to pobrisao. Rat je jedno veliko zlo, jedna velika nesreća. Sve lijepo na neki način bude pobrisano u tim nevremenima. A onda sam poslije razmišljao kako obnoviti to susretanje, jer je to bilo zaista nešto prelijepo. To su bile svetkovine
pisane riječi. To je radovanje susretanja djece sa piscima i pisaca sa djecom, pojavljivanje novih knjiga, nagrađivanje knjiga najboljih u Bosni i Hercegovini itd. Razmišljala sam kako opet okupiti taj razbijeni svijet. Mi dječji pisci, to je ovako jedan kuriozitet, nismo, vrlo je mali broj, možda na prste jedne ruke, da se na svim stranama prepoznaju oni koji su zagazili u nacionalističke vode. Uglavnom su ostali čisti i ispravni, što bismo kazali. Dakle, nisu, nekako su, čini mi se, dječji pisci sačuvali u sebi tu dobrotu, toplinu djetinjstva, pa su malo mekši nego ovi drugi koji znaju biti i čak stjegonoše nekakvog zla. I razmišljala sam kako ih okupiti, kako u takvom razbijenom okruženju smisliti nešto što nikome neće smetati. I spasonosno sam se sjetio simbola malog princa, koji je simbol dobrote, plemenitosti, beskrajnog međuljudskog sućuti, ali tako, samilosti, plemenitosti. Tako je, razumijevanja i beskrajnog, dakle, jedne tolerancije. I nagradi koju sam ustanovio u tome, dao sam to ime, Mali princ, a udruga koja će to organizirati dobila je upravo to ime, Društvo prijatelja knjige Mali princ. A susret, dakle festival, njemu sam opet dao isto tako fino simbolično ime, Vezeni most, jer Vezeni most je u stvari simbol duhovnog povezivanja među ljudima. Prema knjizi Nasife Kapežić-Hadžić, naše najpoznatije dječje pjesnikinje. Tako da su se sklopile te sretne simbolike u tom Vezenom mostu, i sada je to najznačajniji i najveći dječji festival koji se bavi dječjom knjigom i umjetnošću namijenjenoj djeci. I netom smo završili 18. godinu održavanja tog festivala, kroz koji je do sad prošlo jako puno pjesnika iz cijelog regiona. Nagradili smo 21 knjigu nagradom Mali princ, jer bilo je nekoliko godina, bile su po dvije, pretprošle godine su bile tri knjige nagrađene istom nagradom, pošto je način biranja najbolje dječje knjige nešto poput onog principa biranja pjesme Eurovizije. Selektori se biraju za sve četiri ove države gdje nam je jezik razumljiv bez prevodioca. I onda njihovi bodovi odlučuju na završnoj svečanosti festivala kojoj će knjizi biti data nagrada. Pa se dogodi da dvije knjige imaju isti broj bodova, onda se nagrada ne dijeli, nego se daje objema knjigama, a pretprošle godine su bile tri knjige koje su imale isti broj poena. Dakle, najkraće rečeno, to je festival u kome se pruža prigoda i malim umjetnicima, dakle djeci, jer ih je kroz naše različite oblike kreativnog angažmana prošlo u ovih 18 godina više od 50.000. Dakle, i drugim umjetnicima naravno se pokaže. Raznovrsni su programi. Evo, u prošlom mjesecu
na 18. festivalu imali smo oko 40 različitih programa u 3,5 dana koliko je trajao festival. Najznačajnija stvar je naravno dodjela nagrade Mali princ za najbolju dječju knjigu u ove 4 države gdje nam ne treba prevoditelj. I nagrada istoimena Mali princ za stvaralački doprinos razvoju dječje literature u Bosni i Hercegovini. Uh-huh. Dakle, neka vrsta nagrade za životno djelo. Uh-huh. Ponosim se tim festivalom jer je on u stvari neka vrsta potvrde da je kultura nešto što nema granice, da je kultura nešto što nas oplemenjuje iznutra, što nas čini boljim ljudima. Evo dakle, na kraju ovog razgovora jedna poruka našim malim slušateljima. Zašto je čitanje bitno? O tome se mogu napisati i pišu jako puno prave studije o važnosti čitanja. Meni je najvažnije istaknuti dvije stvari. Čitanje razvija empatiju, socijalnu percepciju i emocionalnu inteligenciju. Uh-huh. Ono, ja to objašnjavam, kako da kažem, djeci kad se s njima susrećem, vrlo slikovito, naš mozak je sastavljen od vijuga. Jedna od tih vijuga u mozgu regulira našu maštu. Bez mašte na ovom svijetu se ništa nije postiglo. Iz mašte je napravljen kompletan naš svijet. Jer su maštoviti ljudi jer su se dosjetili da ne mora da se predmet gura, nego može da se napravi točak pa da se kotrlja. Od toga počinjemo. Dakle, sve na ovom svijetu je mašta stvorila. Ta vijuga u našem mozgu koja regulira maštu najbolje se razvija čitanjem. Pa ako hoćete, tako kažem djeci, evo i vašim slušateljima, da vam u mozgu bude nešto zakržljalo i trulo, nemojte čitati. A ako hoćete da ta vijugica buja, cvjeta i da se u svakoj situaciji u životu možete postaviti na pravi način i postati pravi ljudi koji misle svojom glavom, onda čitajte. Da. Evo, hvala vam na ovim lijepim porukama i na ovom poticajnom razgovoru, na gostovanju u Kocki Vedrine. Nadamo se kako ovo neće biti jedini put i kako ćete se opet nekad odazvati našem pozivu, jer doista imate puno toga da kažete. Mi ćemo i dalje pratiti vaš rad i stvaranje i naravno želimo vam puno zdravlja i inspiracije za buduća djela. Hvala vam puno. U drugom dijelu emisije nastavljamo u istom tonu. S promicanjem čitanja i književnosti, kako to radimo i cijeli protekli mjesec, a povodom nedavno završenog mjeseca Hrvatske knjige, koji ove godine u okviru godine čitanja 2021. Imali smo čast u proteklim emisijama ugostiti učenike osnovne škole Čerin, čiji učenici rado dolaze na naš radio svake godine u mjesecu studenom. Predstavili smo tako učenike iz centralne škole te područnu školu Donji Veliki Ograđenik. A jutro su s nama tri učenice trećeg razreda područne škole Blatnica, Marija Tolj, Ela Odak i Ilijana Barbarić, a one su nam stigle u pratnji učiteljice Ivane Mamić. Jutros nam čitaju priču o ponašajući ježa Nade Iveljić i nakon toga će je kratko interpretirati. Pa uživajte, dragi slušatelji. O ponašajući ježića Nada Iveljić.
Iva je odjednom postala samovoljna i prkošljiva. U igri uvijek mora biti u pravu. Ističe sebe, a druge djevojčice omalovažava. Ne pokazuje razumijevanje, nego ih bocka za jedivim primjedbama. Takva je kako želi biti glavna, u svemu najbolja. To je djeci dosadilo. Odvratiše se od nje i Iva ostade sama. Nema se s kime igrati. Kad se potužila mami da je dječaci i djevojčice u dvorištu i razredu izbjegavaju mama, koja je primijetila njeno ponašanje, ali se nadala da je prolazno. Umjesto odgovora ispričaju priču. Slušaj dobro, reče, pričat ću ti o nevolji jednog ježića. On je zalutavši zvao u pomoć šumske stanovnike. Odazvaše se mnoge životinjice, od zeca i hrčka do krilatih ptičica, no ubodene ubrzo se razbjegoše. Luta ježić ne zna se vratiti u svoj brlog, pa od muke plače. Naposljetku se smilio sovi, nasljeđujući zgrane, mudrica ga ovako posavjetuje. Ako želiš da ti netko od nas priđe, uvuci bodlje. Ohvala na savjetu. Kako se prije nisam toga sjetio, radosno usklikne ježić. Osim toga, odozgo sam vidjela odakle si došao, nastavi sova i krilom pokaže smjer koji treba ići. Ježić je putem sreo mnogo životinjica. Sve su prihvatile njegov poziv na igru, čim je uvukao bodlje. Dovršivši priču, mama upitno pogleda Ivu. Razumjela sam pouku, nasmije se Iva, kad zloću zamijenim blagošću i djeca će se rado igrati sa mnom. Potom pridoda oponašajući ježića, kako se toga prije nisam sjetila. Nakon što smo pročitale ovu priču i pobliže upoznale Ivu, što mislite, kako bi se svi mi trebali ponašati? Trebali bi biti pažljivi, suosjećani i imati razumijevanje. Što misliš, Ilijana? Što bi bila pouka ove priče? Pouka bi bila ne biti prkosan i bezosjećajan ni prema kome. Ne samo prema prijateljima, jer to nitko ne voli. Ljubaznost, razumijevanje, dobrota i blagost je ono što svima nama treba. Evo, djevojčice, hvala vam na dolasku, na prekrasnom čitanju, hvala vam na ovoj lijepoj pouci koju ste nam na kraju iskazale i hvala vam što već od malih nogu širite ljepotu pisane riječi. Naravno, hvala i vašoj učiteljici koja vas je ovako dobro pripremila, kao i cijeloj osnovnoj školi Čerin. Nadam se kako se vidimo i prije sljedeće godine i mjeseca studenog i kako ćete nam uskoro ponovno doći. Hvala vam.